Kako odabrati najbolji masažni stol pokriva? Masažni stolni pokrivači dolaze u širokom rasponu oblika, veličina i materijala, a u velike se razlikuju i po cijeni. Nakon svake masaže, stolni pokrivači i posteljina treba ukloniti i oprati, tako da je najbolje odabrati materijale koji se lako peru za svakodnevnu uporabu. Prilikom razmatranja koje vrste masaža stol pokriva su najbolje za vašu masažu praksi, važno je imati na umu masaža opreme koju će se koristiti, svoj vrhunac sezone poslovanja, vaše masaže pomagala i ulja, i sve potencijalne alergije ili zdravstvene uvjete vaše klijenti mogu imati. Općenito najbolje je zadržati raspon pokrivača za masažne stolove koji se mogu prilagoditi svakoj postavci i iskustvu klijenta. Ovisno o vrsti opreme za masažu koju ćete koristiti, mogu biti potrebne različite maske za masaže. Treba će vam stolni pokrivači koji odgovaraju veličini vašeg masažnog stola ili masažnog kreveta i uklapaju se ispod posteljine ili masažnih stolova. Postoji mnogo podesivih poklopaca koji su dizajnirani da stanu više od jednog masažnog stola, tako da bi to mogao biti koristan izbor ako koristite raspon veličina stolova. Ako obično koristite jastuke, jastuke za lice ili jastuke s klinom, morat ćete pronaći i pokrove za njih. Sezona vašeg masažnog poslovanja, kao i vaše mjesto Bit će važna pitanja u odabiru masažnih stolova. Općenito, navlake za vunu, flaneli runone i bolje su za hladnije mjesece, jer pružaju dodatnu izolaciju i toplinu za klijente. Tu su i zagrijani jastučići za masažu koji koriste električni grijači koji se šire po cijelo materijalu kako bi stvorili toplinu. Ljetni mjeseci zahtijevaju više rashladne tkanine pa je pamuk običajen izbor za upijanje vlage i usmjeravanje topline. Ako imaju tendenciju da koriste velikodušan iznos masaža ulja koje su mesi, odabirom upijajući masaža tablice i pokriva će biti korisno. Boja vaših pokrivača za stolove, uz njihove mogućnosti otpornosti na mrlje, bit će važna razmatranja te i ištanje tvoj masaža stol pokriva biti u mogućnosti apsorbirati sve od ulja lako oprati i kako spriječiti i prikriti ulja mrlje učinkovito na kraju trebali biste razmisliti o iskustvima vaših klijenata kada tražite odgovarajuće masažne stolove za klijente s bolovima u leđima fibromialgijom ili artritisom, deblji i više obloženi pokrivači pomoći će im da ostanu udobni tijekom cijele masaže. Klijenti koji su alergični na vunu imali bi koristi od flanelskih stolnih pokrivača zimi, dok bi oni kojima je koža lako nadražena mogli imati koristi od pamučnih ili bambusovih posteljina. Zbog toga je dobra ideja ulagati u široko uzorkovanje tkanina kako bi se izbjegla nelagoda kod klijeneta.